Šarić, Cibona je nadatnica, energetski nabijena, Šarić, Šarić! Divna utakmica sada Cibone, Šarića, Rožića, Plesinga ima zapravo svi timeout. Za Šarića, Šarić otvara, sjajno Dario Saric! Šarić, 2 sekunde, Šarić gađa, Šarić, Šarić, ide, Šarić, Šarić je ostavio pištolje unutra, Šarić, fantastično! Uvijek curi vrijeme, uvijek se malo priznajavamo, Šarić, Šarić, inteligentno, vrlo inteligentan je igrač. Šarić, Šarić kreće kroz trojicu. Dva igrača su tu, Šarić. Jednog dana nastupiti u NBA-u jer to je sigurno svakog košarkaša sam da nastupi u tako velikoj ligi, odnosno najjačoj ligi na svijetu i sigurno me to zanima i interesira u nekoj dane budućnosti, ali prosto želim posvetiti sebi sad i raditi puno na svojim stvarima koje mi fale da bi jednog dana dospjetam. With the 12th pick in the 2014 NBA draft, the Orlando Magic select Dario Saric from Šibenik, Croatia.